vidim prije svega kao nastavak našeg dijaloga i suradnje. Nije loše podsjetiti hrvatsku javnost da smo prije nešto malo manje od 8 godina, kada smo po prvi put dobili povjerenje hrvatskih građana, dakle to je bilo na koncu 2016. godine, u Hrvatskoj imali 75.332 aktivna obrtnika. To je bilo na kraju 2016. Danas je u Hrvatskoj aktivno 115.149 obrtnika. To je rast od skoro 50%. Kao što je rekao gospodin Kratohvil, u obrtništvu, ne samo vlasnici, obitelj, nego i radnici, je trenutno zaposleno nešto manje od 220.000 ljudi. Ako vodimo računa da je danas u Hrvatskoj registrirano otprilike oko 1.650.000 ljudi koji rade, dakle najveća zaposlenost uopće u zadnjih 35 godina, onda je to nešto više od osmine zaposlenih. I to govori da su hrvatski obrtnici zajedno sa mikro, malim i srednjim poduzetnicima kičma hrvatskog gospodarstva, njih je u njih ukupno oko 93% u Hrvatskoj i zato su sve naše aktivnosti ovih zadnjih 8 godina bile i fokusirane da poboljšamo poziciju obrtnika i naravno malih poduzetnika u različitim okolnostima u kojima smo se nalazili i oni su po mom mišljenju išli u tri pravca. Prvo da kroz stalni dijalog od vas čujemo što je u logici propisa eventualno nedorečeno ili pogrešno, a može i tako bolje, jer najbolje to vidite vi koji ste na određeni način predmet regulacije, a i korisnici različitih mjera koje su predviđene zakonskim propisima. Drugi je da u ovih nekoliko kriza koje smo imali stanemo uz vas. Ja moram priznati da je ne jednom broj vaših kolega koji su na diljem Hrvatske rekli kada se vratimo na 2020. godinu kada smo uslijed COVID-19 morali ići u restriktivne mjere koje su ograničavale i naše poslovanje i naš način života, pa su imali onda i utjecaj ekonomski na profesionalnu aktivnost brojnih gospodarskih subjekata, posebno obrta. Mnogi vaši kolege rekli da nije bilo u tom trenutku različitih mjera vlade potpore obrtnicima i malim poduzetnicima, da nije bilo isplata plaća u privatnom sektoru, pitanje koliko bi ovih subjekata danas bilo aktivno. Sumnjam da bi bilo ovo povećanje od 50%, možda imali deficit, jer vodimo računa, to je bilo prije samo 4 godine, u vremenu kada smo isplatili za 800 tisuća radnika u privatnom sektoru plaću. Privatnom sektoru. I održali na nogama 130.000 poduzeća i obrta.